Dobar vam večer, poštovani gledatelji, počinje Dnevnik. Badnjak ili Badnji dan naziv je dana prije Božića u kršćanskom kalendaru. Općenito u katoličkom svijetu poima se kao dan neposredne priprave i spremanja za božićnu misu. Badnji dan, a osobito večer, bogati su božićnim običajima. Taj dan prije Božića najvjerojatnije je dobio ime prema riječi bdjeti, biti budan, to jest znači noć u kojoj se bdije. A vrhunac toga bdjenja jest proslava polnoćke. U današnje vrijeme od badnjaka su sačuvani samo dijelovi tradicije, ali zasigurno se u mnogim domovima večeras kiti božićno drvce, postavljaju jaslice te slušaju božićne pjesme uz prigodnu večeru. S obzirom na to da ovogodišnji badnjak pada na nedjelju, dan kada nema posta, prema tumačenjima crkvenih pravila i običaja ni danas se nije trebalo postiti. No ipak riblji meni tradicionalno je i danas na trpezama u mnogim obiteljima, a isto tako tradicionalno gradski oci sudjelovali su u podjeli posnih obroka u Vinkovcima i u Vukovaru. Premda se nije trebalo postiti, ipak je tradicionalno u mnogim obiteljima riba danas bila na stolu. A na velikom stolu u središtu Vinkovaca na sam badnjak i ove godine pečene srdele s krumpir salatom. Riba je odlična. Vino, odlično. Da je ovako barem svaki peti dan. Nije ovako svaki peti dan, no podjela posnih obroka u Vinkovcima tradicionalna je uoči Božića i Uskrsa. Ovo je jedna dobra akcija, jer ovo sad svake godine za one koji nemaju i koji nisu u mogućnosti da si priušte ovo na barnjak ribu, je nešto dobro. I ja se zahvaljujem na tome. I ove godine, kao i proteklih pet, pripremljeno je 1000 posnih obroka. Organizaciju potpisuju grad Vinkovci i Nezavisni sindikat Demokratske zaštitne zajednice posloprimaca. Hranu radi djeca iz škole, srednje škole, ugostiteljske škole, a hranu su prikupili uglavnom putem donacija naših poduzeća iz Vinkovaca. Mi smo učenici srednje strukovne škole Vinkovci, znači kao i svake godine pripremili smo ovaj posni obrok, znači svake godine je veliki odaziv građana. Tako je bilo i ove godine, veliki odaziv i veliko zadovoljstvo građana akcijom. Ovo je lijepo, dobro, grad se potrudio da bude najbolje, tako je nama, bar meni ja sad, jedin da je svima. Tu sam svake godine, meni lijepo. Nemam drugo šta reći. Tradicionalno imamo ovaj obrok koji je već nekako prirastao i srcu Vinkovčana. Vidim da sve više ljudi se tu skuplja. Danas nije post, ali evo, u našoj tradiciji je da danas jedemo ribu i mislim da je to dobro, da moramo do toga držati, moramo se skupljati. To je nešto što nas povezuje, pogotovo blagdanska vremena, kada i trebamo svi biti nekako za istim stolom kao jedna velika obitelj. Podjela posnih obroka i u Vukovaru, na čak pet lokacija u gradu, u središtu te u Borovu naselju, na sajmištu, Mitnici i u Sotinu, građani su imali prigodu doći po svoju porciju srdela. Bila je ovo prilika i za posjetiti kako su badnjaci izgledali nekada. Sjećam se inače rodom iz Bosne, tamo je sasvim drugačije, pa sam došao ovdje u Slavoniju prije 53 godine. Pa isto je bilo, ali nije bilo ovako ribe. Ja sam uvijek sa četiri noge, odo jako, pečenka. A za badnji dan je bilo ribe, ali fiš kuvo se kod nazivu. Mnogi su i danas podsjetili na pravi duh božićnih blagdana. Jer najveće bogatstvo to ljubav u srcu koje nama dao Bog. Od vajkada da imamo tu ljubav, a ne da je sada gazimo. I Vukovar je Hrvatska u malom za koju smo se borili, ja i moj sin. Na lokaciji u središtu grada posne obroke sugrađanima je dijelio gradonačelnik Ivan Penava. Sve najbolje za blagdane. Izvolite. Činimo to već, kao što sam rekao, godinama, zahvaljujući upravo Lions klubu Zagreb, koji se
čiji se članovi postaraju i svake godine nam zapravo dostave u grad Zagreb 500 kg girica koje dijelimo ovako izravno građanima na trgovima i na javnim mjestima, ali jednako tako jedan dio ide i za pučku kuhinju. Gradska uprava trudi se cijele godine činiti sve kako bi Vukovar bio ljepše mjesto za život. Vjerujem da smo i ovim činom unijeli toplinu i radost u vukovarske obitelji, rekao je Penava uz prigodnu čestitku svim gledateljima. Svim vašim gledateljima želim ugodne, lijepe božićne blagdane, da ih provedete svi u krugovima svojih obitelji sa svojim najužem krugu prijatelja i da sve prođe u miru i sreći. U Vinkovcima je u središtu grada svečano, kao i protekle tri subote, upaljena posljednja svijeća na adventskom vijencu, četvrtu svijeću koja simbolizira ljubav, a nazivaju je još i svijećom anđela. Upalili su predstavnici župe Bezgrešnog srca Marina i svetih Euzebija i Poliona. A ti ćeš nama doći i nećeš kasni. Lana Cindrić, osmogodišnjakinja iz župe Bezgrešnog srca Marina iz Vinkovačkog Novog sela, upalila je posljednju adventsku svijeću u Vinkovcima. Naravno, ovo vrijeme je, kao što palimo svijeću, jedno vrijeme u kojem je svijet obasjan svjetlom Božim. Zato želimo reći hvala i našim izviđačima koji nam donose svake godine betlehemsko svjetlo, da taj dio Betlehema zasvijetli ovdje među nama u Vinkovcima. Raduj se, o Betleme, Mesija će doć, Mesija će doć, kao novorođenče. A upravo dolazak Mesije, odnosno dan Kristova rođenja, vjernici iščekuju kroz vrijeme Adventa. Za sve njih, kao i za župljane, župa Bezgrešnog srca Marina i svetih Euzebija i Poliona, koji su sudjelovali u paljanju četvrte adventske svijeće u Vinkovcima, Božić je najradosniji blagdan. To je blagdan čovjek ljublja, dobrote i ljubavi. I kroz ove dane, kada budemo slavili u svojim domovima, nastavili smo to i koliko smo mogli kao crkva pomoći, trebamo se sjetiti oni koji su siromašni. Jer Bog voli svakoga čovjeka, podsjetio je i ovoga puta monsignor Pranjić. Za Boga su, dodao je, svi jednaki, bez obzira na boju, narodnost ili imovinsko stanje. I zato je upravo Božić odgovor na pitanje tko je, što je čovjek. Odgovore na ovo i brojna druga pitanja vjernici su dobili kroz protekla četiri tjedna kada su se molitvom, odlascima na zornice i promišljanjima pripremali za najradosniji kršćanski blagdan. Paljanjem četvrte svijeće vrijeme priprave je i službeno završilo, a završio je i program Adventa u Vinkovcima, poseban po tome jer je građen na duhovnim temeljima. Mi vidimo da paljenje svijeća, župe, župljani Vinkovaca, oni su bili ti koji su izgradili advent. Grad je tu bio podrška, potpora. Potporu je grad dao i za svjetovni dio adventa. Ovogodišnji program hvale svi. Uz to, napominju u gradskoj upravi, Vinkovački advent organiziran je s puno skromnijim sredstvima nego što ih imaju veći gradovi. Ali možemo isto tako reći da su rezultati puno bolji u Vinkovcima nego tim većim gradovima. Sad je ostalo ono najbitnije, ostalo je Božić, ostalo je ono okupljanje oko obiteljskog stola, razgovor, otvaranje srca u tom vremenu, i to je ono što u stvari je najbitnije za Božić, znači dati srce svojim bližnjima, svojim sugrađanima, svojim susjedima i pokazati se onom najboljem svjetlu. Mesija će doć, Mesija će doć, donijet će ti sreću. Sveti ovaj čas, doista još ovu noć.
U nastavku dnevnika slijedi tjedni pregled značajnih zbivanja. Izaslanstvo Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta predvođeno potpredsjednicom Vlade Republike Hrvatske i ministricom Martinom Dalić posjetilo je Vukovarsko-srijemsku županiju. Dalić se tom prigodom susrela s Vukovarsko-srijemskim županom Božom Galićem i vinkovačkim gradonačelnikom Ivanom Bosančićem. Iza zatvorenih vrata razgovaralo se o problemima u gospodarstvu te potezima koji se očekuju od Vlade. Govora je bilo i o novim zakonima koji bi pridonijeli poboljšanju gospodarske slike ovog kraja. Poboljšanju te slike doprinosi svakako i vinkovačka Spačva, u kojoj ministrica Dalić pustila u rad furnirski nož. Riječ je o najmodernijem stroju te vrste, po prvi puta instaliranom u nekoj tvornici u Europi. Donošenjem zakona o oružju u lipnju 2007. godine, kojim je propisana mogućnost da građani dragovoljno predaju oružje bez da ih se sankcionira za nezakonito posjedovanje oružja, stvoreni su preduvjeti za početak provedbe nacionalne kampanje Manje oružja, manje tragedija, koja je tijekom proteklih godina polučila izvrsne rezultate. Akcija se nastavlja i dalje, a jedna od provedbenih aktivnosti održana je i u Markušici, gdje su i najmlađi imali prilike čuti o opasnostima od zaostalog oružja i eksplozivnih sredstava. Izglasan je i posljednji ovogodišnji rebalans proračuna grada Vinkovaca na zadnjoj sjednici gradskog vijeća za ovu godinu. Rebalansom je izvršen proračun za 2017. godinu u iznosu od 123 milijuna i 476 tisuća kuna. Predloženo i usvojeno smanjenje je u iznosu od 46 milijuna i 700 tisuća kuna ili pak 27,5% proračuna, jer grad je ove jeseni, moglo se čuti, započeo realizaciju nekoliko projekata. Udruga braniteljica iz Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije potpisala je povelju prijateljstva i suradnje s kulturno-športskom braniteljskom udrugom iz Zagreba. Do suradnje između navedenih udruga došlo je putem Ministarstva branitelja, koje je predložilo Zagrebačkoj udruzi da svoju pomoć preusmjeri braniteljicama Vukovarsko-srijemske županije. Potpisanom poveljom prijateljstva Zagrepčani su donijeli lijepe vijesti. Braniteljice će put Ujedinjenog kraljevstva na festival Zlatoveza, jer po Zlatovezu su itekako poznate. Istočna zaobilaznica grada Vinkovaca ukupne dužine 7 km i vrijednosti 120 milijuna kuna značajan je infrastrukturni projekt koji će omogućiti brži razvoj grada, ali i kvalitetnije povezivanje svih dijelova županije. Radovi su započeli u svibnju, a trajat će 2 godine. Upravo je na temu istočne zaobilaznice održana javna tribina na kojoj su predložene izmjene i dopune projekta kojima će se u konačnici unaprijediti prometna infrastruktura. U Otočkom domu kulture u organizaciji Radio Vinkovaca pod pokroviteljstvom grada Otoka održana je završnica festivala Radost Božića, na kojem je nastupilo 16 najboljih pjevača iz Vukovarsko-srijemske županije od 300-tinjak koji su se prijavili i sudjelovali u izlučnom natjecanju. Na završnoj večeri, koja je po prvi puta održana u 2 kategorije, pobjedu je odnijela Valentina Smuk iz Starih Jankovaca, drugo je mjesto osvojila Ana Kurjaković iz Vinkovaca, dok je na trećem mjestu Jakov Jozinović, također iz Vinkovaca. Nagradu za najbolji scenski nastup dobila je Antea Brletić, a u malom je finalu Ivankovu najbolja bila Hana Šokčević iz Komletinaca. Nazočne je zabavljao i gost večeri Ivan Stapić. Povodom božićnih i novogodišnjih blagdana vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić sa suradnicima je održao domjenak za predstavnike javnog, gospodarskog, političkog, kulturnog i crkvenog života grada Vinkovaca. Zaželio je svima blagoslovljen Božić te sretnu i uspješnu novu 2018. godinu te rezimirao godinu koja je na izmaku. Od ove godine članovi operativnih snaga sustava civilne zaštite Vukovarsko-srijemske županije mogu se pohvaliti činjenicom da se u njihovim rukama nalazi najsuvremenija oprema potrebna za zaštitu od prirodnih katastrofa u Hrvatskoj. Najveći je to uspjeh prekograničnog hrvatsko-srpskog projekta Ember, vrijednog oko 7 milijuna kuna. Rezultati projekta, koji je došao do samog kraja, predstavljeni su na završnoj konferenciji u Vinkovcima. Thank you.
Članovi odreda izviđača suvara iz Otoka donijeli su već tradicionalno betlehemsko svjetlo mira s porukom ljubavi i zajedništva u Vukovar u zgradu Vukovarsko-srijemske županije Palaču Srijem. Čast da donese betlehemsko svjetlo u najistočniju županiju ove godine pripala otočanki Loreni Dabro. U županiji odred izviđača dočekao dožupan Josip Dabro i tom im se prilikom zahvalio te poslao poruku mira svim građanima Vukovarsko-srijemske županije. Betlehemsko svjetlo svoj put počinje u Betlehemu, mjestu Isusova rođenja, i dalje se prenosi pogotovo cijeloj Europi, a hrvatski izviđači svjetlo su donijeli iz Beča. Dvoransko plivalište u Vinkovcima otvoreno je 21. prosinca 2010. godine. Od tada je prošlo punih 7 godina. Proslavljena je ova 7. obljetnica na vinkovačkom bazenu rođendanskom tortom uz prisustvo najmlađih plivača vinkovačkih plivačkih klubova. U ovom vremenu, otkad postoji u Vinkovcima, Dvoransko plivalište bilježi pozitivne rezultate. Prošle godine posjetilo ga je više od 100.000 kupača, a i ove godine gotovo ista brojka. Naime, uz plivače 3 vinkovačka plivačka kluba, veliki broj vrtičke i osnovnoškolske djece koristi ovaj bazen, najviše kroz projekt Naučimo plivati. Tako je primjerice u prošloj godini 450 autobusa vozilo na tisuće djece s područja cijele Vukovarsko-srijemske županije u Vinkovce na sate plivanja, gdje su uz pomoć stručnog kadra učili plivati. Osim građana Vinkovaca i okolice, prepoznat je i u susjednim državama. Gradnju je financirao grad Vinkovci i to gradskim obveznicama u iznosu gotovo 50 milijuna kuna, koji je u ovoj godini u cijelosti isplaćen. Na Trgu Republike Hrvatske u Vukovaru do 23. prosinca bile su upriličene žive jaslice. Riječ je o programu kojeg su treću godinu u nizu organizirali Hrvatski dom i Gradski muzej Vukovar, a u kojega su bili uključeni učenici osnovne škole Nikole Andrića i Vukovarske gimnazije. Žive jaslice upriličene su u okviru vukovarskih adventskih svečanosti. Ove godine pod nazivom Vukovar, to je moja zemlja, to je moj dom, a koje se u gradu Vukovaru održavaju već 20 godina, koliko je prošlo od povratka prognanog stanovništva u grad. U cijeloj Hrvatskoj na 3 lokacije u Vukovarsko-srijemskoj županiji, Vukovaru, Županji i Vinkovcima policijski djelatnici proveli su preventivno-represivne aktivnosti pojačane kontrole prometa. Vozače su pozvali na povećani oprez, pažnju i toleranciju prema svim sudionicima u prometu u ovo blagdansko vrijeme. Uzornim i savjesnim vozačima prigodno su darovani simbolični pokloni, a dobili su i savjete za sigurniju vožnju na kojoj je bio naglasak ovih prije svega preventivnih aktivnosti. Akciju je podržao i vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić, koji je također prigodno darivao savjesne vozače. Na području Vukovarsko-srijemske županije u 2016. godini upozoreno je i ovom prilikom smrtno je stradalo 13 osoba, dok je ta brojka u ovoj godini veća. Toliko od nas za večeras, poštovani gledatelji. Hvala vam za pozornost. Ostanite i dalje uz program Plave vinkovačke televizije. Doviđenja.